Gigantska internet kompanija Google planira da sve knjige u svetu postave na internet i omogući im pristup preko svog pretraživača. Ta inicijativa stavila bi kompletno ljudsko znanje svima na uvid, ali je već pokrenula pitanja ko bi imao koristi od toga. Neke od rivalskih kompanija već su najavile tužbe protiv Googlea. Kamion kompanije Google stigao je do biblioteke Univerziteta Stanford, nedaleko od San Francisca, pun pozajmljenih knjiga koje se vraćaju u biblioteci. Sve te knjige već su digitalizovane i prebačene u kompjuter, a kamion će biti napunjen novim knjigama za skeniranje. Direktor kompanije Google Books, Daniel Clancy, kaže da će biti skenirano do 40 miliona knjiga. Google želi da organizuje sve informacije u svetu. Pored Stanforda, Univerzitet države Kalifornije i Univerzitet države Michigan također su dozvolili skeniranje njihovih knjiga. Bibliotekar Stanforda Michael Keller kaže da će time retke knjige postati svima dostupne. Kada digitalizujete te knjige i omogućite im pristup, njihova upotreba znatno poraste. One se lakše pronalaze i 10 puta više se koriste. Advokat iz Silikonske doline, Gary Ribe, koji zastupa Savez otvorena knjiga, čiji članovi su Microsoft i Amazon.com, kaže da Google u početku možda neće naplaćivati pristup digitalizovanim knjigama, ali da bi kasnije to mogao da učini. To neće biti javna, već privatna biblioteka osnovana radi sticanja velike zarade. Google će naplaćivati pristup njoj ne samo naučnicima, već i običnim ljudima, pa i učenicima. Digitalizovanje knjiga čiji vlasnici autorskih prava su poznati nije sporno, a isto važi za knjige čija autorska prava su istekla. Problematično je skeniranje knjiga koje više nisu u štampi i čija autorska prava još važe, ali su vlasnici tih prava nepoznati. Prodaja digitalizovanih kopija takvih knjiga mogla bi da bude unosna, ali je pitanje ko bi imao pravo na zaradu. Google insistira da novac nije najvažniji. Google vidi korist u poboljšanju mogućnosti pretraživanja i očekuje izvestan profit od prodaje tih knjiga, ali glavni motiv nije u zaradi od te prodaje. U međuvremenu Google nastavlja da skenira čitave kamione knjiga, dok je rasprava o zakonskim pitanjima u vezi sa tim zakazana za februar.